Can I ask the Stevie Ross? Ja vas molim. Ja imam 3,5 miliona ljudi koji me gledaju svaki dan. Mnogi su tu od vas, među tom ekipom. Ali ovo ovdje je moj najbolji drug. Koji smo skinuli svješala. Budite ljudi prije svega i volite svoje drugove i drugarce, jer jedna noć može promijeniti sve. Isto u filmu Brži žestoki, koji mi volimo, koji mi gledamo. I tamo se rastali. Ali u ovoj priči smo se rastali, ja i on. Zato trebate biti ljudi prije svega. Trudite se makar sedmično da napravite neku kvakicu. U ovom životu da napravite nešto. Najlakše se napiti, najlakše napraviti problem. Potuvuti se. Na trapi priječi svega čovjeka. Jer sve će ovo ostati. Na ovom svijetu. To znaju oni koji su izgubili najbolje druga, prijateljicu. To znaju oni koji su umezali, spustili onoga koga su voli najviše na svijetu. Vidimo ovdje da mnogi plaću od vas. Evo vidimo ovdje djevojku koja plače. Ljudi se suosjećaju. Ljudi znaju što je. Gubitak mog Amana Ahmeta za mene je tragedija. Koja od me napravila čovjek. I zbog toga sam se zakljuo i obećao sam sebe. Sve što radim, radim u ime Allaha. Ne vrijeđam nikoga ovdje. Vjerujte u bilo koju vjeru, svaka vjera od vas pravi pravog čovjeka. Vjerujte u nešto. Ja sam sami stetoviran. I ja ću gore za to. Ali se kajem. Kajem se što nisam bolji čovjek. Uvijek može biti bolji. I volite sve drugove dok imate. Dok su živi. Budite ljudi prije svega.